Materinska zaštita u Federaciji BiH je u stvari na štetu žena, ali ne bi ni trebalo da se zove materinska zaštita, jer kakva je zaštita ili stimulans za materinstvo ako će zaposlena žena čim postane majka dobijati tek dio svoje plaće? Imate od 50% recimo od prosjeka kantona u Bihaću, preko 60% u Sarajevu, najbolje rješenje ima Tuzla, 90% od dakle plate ženine. Imamo dva kantona u kojima nema nikakvih nadoknada porodiljama. Rješenje postoji, u Republici Srpskoj su ga pronašli. Riječ je o sistematskom rješenju prema kojem žena na porodiljskom odsustvu prima prosjek svoje pune plaće. Još gora je zaštita nezaposlenih žena u federaciji. Naprimjer, u kantonu Sarajevo zakonom je propisan dobar procent od prosječne plaće na kantonu u prošloj godini. Ali onda vlada uvede koeficijent i dobijete iznos 120 maraka mjesečno. Što je dobro, jer neki kantoni nemaju ni to. Samo 4 od 10 kantona u Federaciji BiH osiguravaju dječje doplatke. U Zeničko-Dobojskom kantonu djeca imaju doplatak, ali prema mišljenju vlasti djeca su veoma skromna, pa im je dovoljno samo 9,5 maraka doplatka. U Sarajevskom kantonu dječji doplatak koji iznosi 42 marke primaju porodice koje imaju prihode u iznosu do 120 maraka i još uz uvjet da nemaju motorno vozilo registrovano na području kantona. Sramotno za ovu državu. Sramotno je za sve i političare, ja bih rekla, i loše se osjećam kao žena da još uvijek do danas to pitanje nije adekvatno riješeno.